se uživo, ali opet nama je lijepo, znamo da radimo neko dobro, tu vam je zelena boja, jel ona utječe na smanjenje stresa? Tako je. Može se reći, zaista. Da. Dobro. Dakle, kada je stres ipak izrazito opasan, jer brojna znanstvena istraživanja, mnogi liječnici zaista glasno i jasno povezuju način života, nivo stresa sa kao okidačem, pravim okidačem za neka vrlo ozbiljna oboljenja. Tako. Zapravo, mislim, ta jedna linija ili granica ponekad nju vrlo teško i odrediti. Jer, kao što je kolega rekao, dakle, stres je zapravo prirodni odgovor i on je nama neophodan u životu. Dakle, prije ispita, dakle, sportaši prije utakmice, dakle, to je sve prevladali određene prepreke i određene izazove postigli. E sad, kada stres postane opetovan, kronični, dakle kad se provlači kroz duže vrijeme, onda možemo reći da ima svoje negativne utjecaje. Naravno da to sve ovisi od osobe do osobe, od pojedinca do pojedinca. Tu su neki faktori koji su onda odlučujući, dakle općenito kako pojedinac, kakve ima generalne životne stavove, znači to je ono optimista ili pesimista, dakle kako doživljava sam život, koliko pojedinac ima osjećaj kontrole nad svojim životom, jer osjećaj da ne možemo utjecati na ništa što nam se događa je vrlo isto tako negativan. Jasno i razumljiva. Doktorice Stasiov, što je vaša možda vaš izbor, metode, vaš način kada vam dođe netko i shvatite da je u pitanju zaista jedan nagomilani stres? Pa u svakom slučaju, dakle, tu sad govorimo o psihološkom savjetovanju i psihoterapiji, što je kod recimo ovakvog stanja, dakle nagomilanog stresa, ajmo reći metoda koja jedina koja će dovesti do uspjeha ukoliko pojedinac to zbilja želi, dakle to je vrlo bitno, dakle da on želi promjenu, a sad koje metode, to je isto vrlo individualno, ovisi dakle o svakom pojedinačno, tako je. Ono što bih ja htjela istaknuti da je vrlo bitno, to je taj holistički pristup, dakle duša i tijelo da su jedna cjelina. Nekako sad se opet vraća dakle ka tome, dakle da ih ne možemo razdvajati, dakle jedno utječe na drugo i na tome bi ja nekako stavila. Dobro. E pa baš onda u ovom trenutku idemo zajedno pogledati našu drugu priču u ovoj emisiji. Radi se o Rejuvenation programu koji, vi ste vjerojatno čuli za njega, pa relativno možemo reći da je nov na našem području. Dakle, upravo objedinjava duh i tijelo. Prozvali su ga i medicinom duha i tijela. Pogledajmo pa ćemo pričati dalje.